jedna bitka dviju žena za jednoga muškarca. Svaka bi trebala naći u toj bitci svoju ulogu i svaka bi trebala naći jedan fini suživot sa onom drugom. Jedna ljubav ne isključuje drugu ljubav i da možete jako puno voljeti svoga sina, ali da se ni sa kim ne trebate takmičiti. Od takvog rata i svađe ima samo štete. On se mora odlučiti čija je sarma bolja. Gluposti. Obje su dobre. Taj jedan specijalni odnos koji svi roditelji imaju prema svome djetetu, to je jedan toliko puno minuloga rada, toliko puno emocionalne investicije, da su ogromna većina roditelja uvjerena kako je to u što su oni toliko puno ulagali zapravo jedno savršeno djelo. I sada dođe neko s kim nisi ni išao u istu školu, niti se poznate, čija majka je grozna, čiji otac nikakav, za razliku od vaše familije i vašeg djeteta. Mislim, mali je divan, jel? E, kako ne bi bio divan? Pametan na mater i lip na oca. Nažalost, ljudi ne razumiju da taj mladi čovjek, taj sin, može voljeti svoju majku i voljeti svoju suprugu. Kako si do sad bio okrenut prema obitelji porijekla, onda ta se promjena koji put krivo doživljava kao izdaja umjesto kao napredak. Ja uvijek se savjetujem svakoga, ako vam se čini da bi trebalo nešto reći sve krvi, nemojte vi, neka sin. Ako vam se čini da bi trebalo možda reći nešto punici, preskočite, kćer će to. I pođite od pretpostavki da su se vaši odnosi, to svima govorim, promijenili i to na jedan najbolji mogući način. Do sad ste imali samo sina, a sad imate i sina i skoro kćer. Pa zašto to ne prihvatiti? Osim toga, postoji velika šansa. Ako oni shvate što treba, možda ćete imati unuke. A djeca su vinograd, a unuci grožđe.